što nakon, mislim, rujna kad istekne? Dakle, on u trenutku imenovanja ima važeću sigurnosnu provjeru. Dakle, u trenutku izbora u Hrvatskom saboru i eventualne prisege, dakle, prije isteka mandata glavne državne odvjetnice, on ima važeću sigurnosnu provjeru. I to je po vama dovoljno iako je prošlo 5 godina? To je, nije prošlo 5 godina, dakle, nije još prošlo 5 godina, dakle, sigurnosna provjera je još i dalje važeća. Tako da tu mislim da nema nikakvih problema što se tiče toga. Premijer uporno ponavlja ne treba sigurnosna provjera, danas je to rekao, a evo državno odvjetničko vijeće, ako dobro iščitavamo, kaže da treba. Dakle, državno odvjetničko vijeće je dostavilo vladi sve potpune pravodobne prijave, tako da ja ne vidim razloga da je tu sad vlada trebala zatražiti sigurnosnu provjeru. U konačnici rekao sam da gospodin Turudić ima važeću sigurnosnu provjeru. Državno odvjetničko vijeće je to koje jedino može zatražiti sigurnosnu provjeru. Dakle, vlada ne može zatražiti, dakle, sigurnosna provjera ne može po zakonu državno odvjetničko vijeće zatražiti za glavnog državnog odvjetnika. Dakle, državno odvjetničko vijeće provodi proceduru i u zakonu o državnom odvjetničkom vijeću je propisana ovlast da se traži sigurnosna provjera za zamjenika. Dakle, za zamjenike glavnog državnog odvjetnika, međutim, vlada nema ovlast tražiti sigurnosnu provjeru za kandidata za glavnog državnog odvjetnika. Dakle, vlada je dobila od državnog odvjetničkog vijeća sve potpune, pravodobne, valjane kandidature i pokrenula je proceduru. Je li onda vaš stav da ako treba nova sigurnosna, da je treba zatražiti državno odvjetničko vijeće? Vlada je sigurno nema ovlast zatražiti, a u konačnici ponavljam, gospodin Turudić ima važeću sigurnosnu provjeru koja, čini mi se, je važeća i dulje od trenutka kad bi on trebao položiti prisegu. Treba li Sabor zatražiti kao tijelo koje je imenovalo Turudića za glavnog državnog odvjetnika? Pa, dakle, rekao sam da se sigurnosne provjere pravosudnih dužnosnika nešto što nije ovlast niti vlade niti Sabora. Dakle, to proizlazi iz Zakona o državnom odvjetničkom vijeću i to proizlazi iz Zakona o državnom sudbenom vijeću. Dakle, povlačimo tu paralelu i sa primjerice izborom predsjednika Vrhovnog suda. Isto tako, gdje je isto tako uvjet za suca Vrhovnog suda, sigurnosna provjera. Možete li onda biti konkretni, treba li državno odvjetničko vijeće zatražiti sigurnosnu provjeru Ivana Turudića? Pa ja smatram da gospodin Turudić ima važeću sigurnosnu provjeru. Dakle, imamo i zakon o sigurnosnim provjerama gdje stoji jedna odredba da ukoliko postoje, ako se naknadno nakon sigurnosne provjere pojave nekakve zapreke, da se može o tome obavijestiti podnositelja zahtjeva. Dobro, što se onda događa u rujnu? Mislim da...